Koja je tajna iza ulaganja u zlato i zašto sve više ljudi ulaže u ovaj plemeniti metal? Znaju li oni nešto što drugi ne znaju? Kako bismo odgovorili na ova pitanja, moramo zaroniti u povijest zlata i njegovu vezu s papirnatim novcem. Zlato je igralo važnu ulogu kroz cijelu povijest čovječanstva. Koristilo se kao sredstvo plaćanja u brojnim civilizacijama, ima posebna fizička svojstva i rijedak je element u prirodi. Zlato je tijekom povijesti sačuvalo svoju vrijednost i nadživjelo cijeli niz papirnatih valuta koje su često propadale zbog velike inflacije i obezvređivanja. No, što je s današnjim valutama? Hoće li one preživjeti i je li naš papirnati, odnosno digitalni novac siguran? Nažalost, današnje valute pojačano gube na vrijednosti. Euro i dolar su u zadnjih 20 godina izgubili gotovo pola svoje vrijednosti zbog inflacije. Zašto se to događa? Sve je počelo još 1971. kada je ukinut zlatni standard u SAD-u, pa posljedično i u svijetu. Novac više nije bio vezan za zlatne rezerve, a nije imao pokriće ni u čemu drugom. Kako je količina novca kroz godine nesmetano rasla, tako mu je i vrijednost sve više padala i tako je ostalo sve do danas. Kakve to veze ima sa zlatom? Zlato je 1971. prestalo biti vezano za dolar i njegova cijena od tada do danas porasla je za čak 6000%. Zlatom se počelo trgovati na burzama, a zbog njegove rijetkosti, primjene u tehnologiji i uloge zaštite od inflacije, postalo je vrlo tražena roba i odličan instrument ulaganja. Upravo je to tajna iza ulaganja u zlato.